Pozdravljamo vas iz studija dokumentarnog serijala Moderna vremena. Tada dizajna nije bilo. Mi smo to zvali oblikovanje u prostor. Bila sam nazvana industrijskom estetičarkom. To su proizvodi koji su zaista ušli u kolektivno sjećanje. Pomislite da je riječ o ljudima koji su formirali našu zajednicu. Pojavom samoposluga čak će i ova obična svakodnevna kupnja krajem 50-ih postati nešto što će popunjavati slobodno vrijeme. Desit će se jedan bum mladenačkom kulturom. Stanovi u to vrijeme, 50. godina, minimalnih su kvadratura. To su bili veliki zahvati, to nisu bile kuće se gradile. Gradovi su se gradili, a ne kuće. Ja tvrdim da je dobar stolac teže napraviti nego dobru kuću. I have to be honest and say this is definitely a Danish chair. Moj cilj je bio dizajnirati klasike. Sviđa mi se kako različita pozicija nečeg stvara novu energiju u prostoru. Jer dizajn nije samo oblikovanje, tu je i praktična primjena. Dizajn pomiče stvari i ako ih ne pomakne, to nije dizajn.